Nemački ministar unutrašnjih poslova Horst Zehofer dramatično je upozorio na opasnost novog izbegličkog talasa u Evropskoj uniji koji bi mogao da premaši ona iz 2015. godine, ukazavši na potrebu da se pomogne zemljama koje čuvaju spoljne granice Unije. Šta će se desiti ako turski predsednik Redžep Tajip Erdogan ostvari pretnje i otvori granice Turske prema Evropi za oko 3 miliona izbeglica i hoće li na njihovom putu pored Grčke biti i Srbija? Gost jutarnjeg programa je Radoš Đurović iz Centra za pomoć tražiocima azila. Dobro vam jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobro jutro. Da li smo mi spremni na ovaj scenarij o kojem preti turski predsednik? Pa ako bi usledio takav scenariju, mislim da ni mi, mnogo ozbiljnije zemlje nisu spremne. Šta bi se dogodilo u tom slučaju? U slučaju takvog priliva, verovatno scenariju ne bi bio isti kao prošlog puta, pa bi se pokušali da se zaustavi migracije sprovodili i na balkanskoj ruti, između ostalog. I kod nas i u takvom scenariju Srbija bi bila predvorje Evropske unije i u takvom najgorem scenariju Srbija bi sigurno bila tampon zona i jedna teritorija vrlo ugrožena sa izbegličkom krizom dramatičnih razmera. Naravno, ipak indikatori koji sada govore o povećanom broju ljudi koji dolaze ne govore o tome da možemo da očekujemo najgori scenarij. Da ni u jednom trenutku u zemlji nema više od 6.000 ljudi, što znači da je i taj odliv intenzivan. A koliko migranata je tražilo azil u našoj zemlji? U našoj zemlji do 1. septembra je tražilo 7.300 ljudi. To je samo ilustrativan deo, ali nisu svi to ljudi. To su samo oni koji su uspeli da zatraže azil. Upravo to sam i htela da vas pitam. Da li negde postoji registar, da li postoji evidencija i onih ljudi koji nisu u prihvatnim centrima i koji se nisu obratili nadležnim institucijama, koji se kriju po napuštenim zgradama, po parkovima, čekaju svoju priliku da nastave put dalje? Ne, nažalost ne. I ova brojka ljudi koji su tražili azil je samo, kažem, jedan mali broj svih koji dolaze. Znači, jako je teško ući u sistem, jako je teško zatražiti azil. Najveći broj ljudi, kažem, u ovom trenutku se zadržava od 24 do 48 sati kod nas. Ulaze na jugu, tu su najviše opterećeni, da kažem, centri za prihvat u Bujanovcu i Vranju, a onda vrlo brzo dolaze do Beograda gde pronalaze konekcije da put nastave dalje i mi ih onda već vidimo duž granica sa Hrvatskom. Konkretno u Šidu imamo i u okolini imamo preko 1000 ljudi u ovom trenutku, u okolini Subotice preko 300, onda imamo duž granice sa Bosnom, imamo veliki broj ljudi u okolini Loznice i celog Podrinja. Tako da situacija se, da kažem, dinamična jako na terenu, za sada ništa zabrinjavajuće, ali ovi indikatori koji postoju u prethodnih nekoliko meseci govore o tome da imamo pritisak da je povećan broj ljudi koji dolaze. Jer se dešava upravo ono o čemu ste malo čas govorili. S jedne strane ljudi dolaze, sa druge strane oni koji uspevaju i da pređu granicu zemalja u regionu su nasilno vraćeni nazad. U tom smislu postoje i različiti medijski izveštaji o grupama u regionu koje samostalno funkcionišu i ne odnose se prema migrantima ljudski. Da li su to samo izveštaji i članci ili u tome ima istine, konkretno u Sloveniji? Pa ima istine, naravno, ali mnogo je zabrinjavajuće, više je zabrinjavajuća situacija gde države sprovode ova ilegalna guranja. Ove grupe koje postoje neformalne još uvek nisu toliko organizovane da funkcionišu kao neke nezavisni faktori koji mogu da čine različita krivična dela. Ipak još uvek ta njihova uloga je daleko manja od one kakve u medijima, ali više zabrinjava ponašanje, da kažem, susednih država, gde državne administracije, gde njihove granične policije te ljude, kažem, ilegalno guraju, sprečavaju ih da zatraže azil i ilegalno guraju čak do Srbije. Tako da mi imamo po svedočenjima izbeglica lančane pushbackove, znači još od Slovenije kroz Hrvatsku, Bosnu i Srbiju nazad. Ljudi se guraju u jednom dogovorenom nizu akcija, tako da oni završe ponovo kod nas. A kakva je struktura stanovništva koje se zadržava u Srbiji? Da li se to promenilo od te 2015. godine? Pa sada je najviše Afganistanaca, potom slede ljudi iz Pakistana, sada ima dosta ljudi iz Iraka i isto tako primetan je porast broja ljudi iz Sirije koji dolaze i to se može povezati sa strahovima koji su već prevladali u Turskoj, gde sirijske izbeglice se plaše da ne budu naseljene prisilno u te pogranična područja sa Sirijom nazad od strane turskih vlasti. Da li mislite da će ovo ostati na nivou retorike, zapaljive, ili zaista može na terenu nešto da krene u skladu sa pretnjama? Pa, pretnje imaju različite, da kažem, poruke i ciljeve. Suštinski, Turska ne želi da se oslobodi tog svog ucenjivačkog kapitala. Tako da je malo verovatno da će se upustiti u puštanje miliona izbeglica. Ali sigurno puštanje jednog broja njih, znači dovoljno i desetine ili stotina hiljada, sigurno može da zakomplikuje celu situaciju u regionu. Treba imati u vidu i da izbeglice su krenule samo inicijativno, po onome što mi dobijemo na terenu, u strahu od mogućih, da kažem, represalija i problema u Turskoj od turskih vlasti. Tako da i sama informacija u medijima izaziva strah i pokrete među izbeglicama, mi to vidimo. Sa treće strane, Turska itekako zna šta radi i ne bi žela da ima nestabilno svoje okruženje. A šta mi možemo da uradimo? Sve o čemu govorite negde sugeriše da su nam prilično vezane ruke. I sve ostaje na delanju nadležnih institucija koje taj problem sa kojim smo se suočili pokušava da reši u granicama naših mogućnosti. Jako je nezahvalna naša situacija. Da kažem da je vrlo zabrinjavajuće jer skoro ništa ne zavisi od nas u tim globalnim pomeranjima. A ono što je problem jeste da smo mi na samom obodu Evropske unije. Mi smo spoljna granica. Imajući to u vidu, a imajući u vidu da ne možemo na jugu, da je teška saradnja sa Makedonijom, sa Bugarskom, sa svim teritorijama oko nas, prosto ne postoji mogućnost da ikako Srbija pokušava da zatvori migratornu rutu, a sa druge strane sa ovim ilegalnim guranjima ljudi pushbackovima iz susednih severnih zemalja članica. Da li se bar na tome može stati na kraj? Na što mislite? Na ilegalno guranje ljudi nazad u našu zemlju. Tu bi trebala naša zemlja da poradi mnogo više i da podigne ovo pitanje, da kažem, na diplomatskom nivou dalje, zbog toga što su to nezakonite prakse i prosto protivne međunarodnim sporazumima i bilateralnim ugovorima koje mi imamo o readmisiji sa tim susjednim zemljama. Mi nikako ne smemo da pravimo kompromise po ovom pitanju, jer pre ili kasnije, kao tampon zona, to sve može mnogo da nas košta. Naravno, mi moramo da budemo privrženi poštovanju ljudskih prava i da formiramo i poštujemo procedure. I jesmo, i međunarodna zajednica je to prepoznala. Ali mogu reći da ima mnogo problema u praksi, naravno, treba i o tome govoriti, iako Srbija daje sve da prevaziđe te probleme. Posebno sada u ovom trenutku je problem maloletnika bez pratnje roditelja, koji teško mogu da uđu u sistem ili da nađu smešte u našoj zemlji sada, a radi se o stotinama dece. Znači, definitivno mi moramo i na tom međunarodnom i regionalnom planu da pozovemo druge za podršku i pomoć, ne samo finansijsku, već i stručnu, da se naše institucije i sistem adekvatno pripremi na sve scenarije. Mi moramo da imamo plan i strategiju za svaki scenarij. Pa i ovaj najgori. I ovaj najgori. Najlepše hvala na gostovanju u Jutarnjem programu. Hvala vam.